Dobar dan iz televizijskog studija Hanza Media u još jednoj emisiji Bez predrasuda. S nama su danas saborska zastupnica i supredsjednica nove političke stranke Centar, gospođa Dalija Orešković. Dobar dan. I dobar dan vama i gledateljima. I zastupnik HDZ-a, ujedno i potpredsjednik Hrvatskog sabora, gospodin Željko Reiner. Dobar dan i vama. Dobar dan vama i vašim gledateljima. U ovom trenutku u 13 sati očekivali smo da ćemo znati sve mjere koje će vrijediti od subote pa do 21. prosinca. Međutim, opet mala odgoda. Uz postojeće mjere koje su već na snazi, prema našim neslužbenim informacijama, nove su te da će svadbe biti u potpunosti zabranjene, najvjerojatnije neće raditi ni ugostiteljski objekti, dakle kafići i restorani. Restorani će moći raditi hranu samo za van, znači gosti ako žele jest, morat će ili naručiti ili doći po tu hranu. Javni prijevoz se neće zatvoriti kao u proljeće, međutim 40% će morati biti maksimalni kapacitet, što znači ili uvesti više linije ili ja doista ne znam što to znači, kako to pomiriti. Za početak, evo, komentar dosadašnjih i ovih novih, očito strožih mjera. Pa moram priznati, naravno ni ja ne znam detalje novih mjera, one će biti objavljene, koliko sad znam, u 2 sata. I one zapravo prate, nažalost, situaciju kakva postoji u Hrvatskoj, koja se i očekivala na neki način, i da i ne, nadali smo se da neće ići do tog stupnja. Danas imamo neslavni maksimum, jel, od 4900 novooboljelih i 51, nažalost, preminuli. Po tome smo i dalje bitno bolji u odnosu na milion stanovnika od niza drugih, puno bogatijih europskih zemalja, ali naravno puno lošiji nego što bismo mi htjeli biti, trebali biti i nego što smo bili u proljeće. Tako da sasvim sigurno kada je cijeli niz drugih zemalja uveo drastične, ja bih rekao, mjere, mi naprosto moramo uvesti malo strože mjere od onih koje postoje, jer očito, nažalost, apeli, uvjeravanja, sve ono što se radi i čime se pokuša djelovati na pučanstvo da shvati da se nalazimo u jednoj ozbiljnoj pandemiji koja, evo, odnosi svaki dan daleko previše života, onda mora postojati očito i neki mehanizam koji je puno efikasniji, puno tvrđi, puno stroži negoli onaj koji je postojao do sada. Gospođo Orešković, slušam. Osim komentara ovih neslužbenih najava što će se dogoditi uskoro kada se napokon objave točne nove mjere, može kratak komentar ovih i postojećih mjera i koje očito nisu dale nikakvog rezultata, barem neznačajnog, jer svaki dan svjedočimo rekordnoj brojci novooboljelih. Da, mjere nisu dale rezultata zato što nisu bile konzistentne, zato što je stožer ispolitiziran i kontinuirano je imao dvostruka pravila, kontinuirano je imao privilegirane skupine događanja, ljudi, okupljanja. Nedosljedna su bila zapravo sva ona, kako bi to rekla, sve što je stožer zapravo radio na neki način je podilazio političkim potrebama HDZ-a. I ovo što je upravo rekao gospodin Reiner doista uzrujava. Kaže da svi apeli, sva upozoravanja očito nisu uspjela uvjeriti naše građane u ozbiljnost situacije. Pa vlada je bila ta koja nije bila dovoljno ozbiljna i dovoljno odgovorna. Mjere koje sada eventualno možemo donijeti očito su zakašnjele, a one svjedoče da sustav zapravo i situacija sa koronom nije pod kontrolom. Ako je ova situacija sada bila očekivana, onda doista ne znam kako to da nas je vlada još do prije tjedan dana uvjeravala da je sve u redu i da se neće dogoditi situacija da brojke novozaraženih eskaliraju. Eskalirale su, a čak i ova brojka danas
nije točna i nije sveobuhvatna. Moj primjer pokazuje da, primjerice, kontakt kojeg sam ja imala i zbog kojeg sam otišla u samoizolaciju, dakle, ne pribraja se među oboljele od koronavirusa. Sve to govori o jednoj krajnje neodgovornoj poziciji, bahatluku s kojom se HDZ upustio u baratanje sa ovom krizom. Gospodine Reiner, nije ovo jedina i prva, čak i nije najžešća kritika ispolitiziranosti stožera. Dajte mi recite, vidite li vi neku uzročno-posljedičnu vezu između današnjeg porasta ogromnog u Vukovarsko-srijemskoj županiji i toga što je 18. studenog dozvoljena kolona sjećanja? Ne samo da je dozvoljena kolona sjećanja, nego radili su ugostiteljski objekti u Vukovaru. Da, skraćeno im radno vrijeme do 21, ali radili su. Ne, da li vidite uzročno-posljedičnu vezu između ta dva događaja? Meni se kao prvo čini da je žalosno, jadno i bijedno od dijela oporbe politizirati na taj način nešto što spada u domenu struke. Što ne spada u domenu politike, nego spada u domenu struke. Ja sam liječnik, ali nisam niti epidemiolog, niti infektolog i sa velikim respektom i sa velikim zazorom, ja bih rekao, govorim o nečemu. Fascinira me. Upravo me fascinira kad ljudi koji s medicinom blage veze nemaju tako suvereno govore o nečemu što je stvar struke. Ja osobno, meni ne bi palo na pamet, recimo, da idem komentirati nekakve sudske odluke u detalje i tako dalje, jer je to stvar pravnika. Ili pak da idem projektirati... Dobro, vi ste liječnik. Da idem primjerice projektirati, ne znam, jedan most, na primjer, jer se u to ne razumijem. Ali vidite, ima ljudi koji se u sve razume i koji... Zato da bi dobili svojih malih 5 minuta pozornosti javnosti, su u stanju svašta reći, a nijedan argument za to ne dati. Nijedan jedini argument za to ne dati. Ajmo krenuti od vašeg pitanja pa prema natrag. Koje su to kolone sjećanja bile, recimo, u Francuskoj, u Španjolskoj, u Poljskoj, u Belgiji, u Nizozemskoj, u Austriji i tako dalje, zemlje koje su neusporedivo bogatije od nas, a koje sve imaju veći broj oboljelih na milijun stanovnika nego što ih mi imamo i veći broj umrlih na milijun stanovnika, to su jedino usporedive stvari. Dobro, znači vi kao liječnik ne vidite uzročno-posljedičnu vezu između 18.11. i današnjih brojka u toj županiji. Pa ja postavljam protupitanje, ako mi neko može odgovoriti, jesu li tamo postojale neka kolone sjećanja koje možemo okriviti. To je ispod bilo kakve nivoa. Ne kao liječnik, Prostite što interveniram, mogu li odgovoriti? Možete, pa da, naravno. Doista, u jednoj Francuskoj nisu postojale ovakve kolone, zato što su imali odgovorno upravljanje sa situacijom, pa nije bilo dvostrukih mjerila i dvostrukih standarda. Dakle, ako se masovna okupljanja smatraju potencijalnim žarištima i situacijom u kojoj će doći do širenja zaraze, onda ih nije naprosto bilo. U Hrvatskoj su se sve mjere prilagođavale potrebama HDZ-a. Podsjetit ću da je gospodin Đikić davnih dana upozoravao da ćemo do kraja studenog imati brojku od 1500 umrlih. Evo nas 5 dana prije kraja mjeseca i već smo dostigli tu brojku. Dakle, nije bilo upozorenja od osoba koje itekako znaju o čemu govore, a nemaju člansku iskaznicu HDZ-a, kao što to imaju manje više svi članovi iz stožera kojim je dano da donose mjere, eto, da daju preporuke i upravljaju ovom krizom. Također ću istaknuti da je taj stožer u početku imao gotovo apsolutno povjerenje naših građana i svi izuzeci nepoštivanja njihovih preporuka i mjere mogli su se svesti na prste jedne ruke, a i tada su dolazili gotovo isključivo od predstavnika HDZ-a.
Razlog zbog kojeg je taj stožer izgubio, da ne kažem pronevjerio svoje povjerenje, je upravo to podilaženje potrebama i dnevno političkoj situaciji u kojoj se nalazio HDZ. Pa tako i što se tiče kolone sjećanja u Vukovaru, a isto tako i potrebe održavanja unutar stranačkih izbora u HDZ-u. Neposredno prije tih događaja vlada nas je uvjeravala da je situacija sa koronavirusom pod kontrolom. A ja tvrdim da i ovoga trena stožer zapravo prikriva pravo stanje. I da mi, nažalost, nemamo odgovarajuće mjere niti za gospodarsku situaciju i gospodarsku krizu u kojoj se već nalazi čitav niz različitih sektora, a isto tako nemamo niti epidemiološku situaciju pod kontrolom, jer je broj oboljelih i zaraženih višestruko veći ili u neodređenom broju veći, zato što se ne pribrajaju u oboljele i oni koji su testiranje obavili u privatnim klinikama. Za to ova vlast mora odgovarati, i to sad i odmah. I odmah uvesti drugačiji model naprosto zaštite i zdravlja pučanstva i ekonomije. I ovdje nema nikakvog politiziranja, jedini koji su ispolitizirali situaciju, to je upravo HDZ. Ako ja mogu reći, ja volim baratati brojkama, ne ovako se nabacivati paušalnim ocjenama. To je možda zgodno ovako i neko padne na to i tako. Međutim, ja ću se vratiti na brojke. Činjenica je da, ako se spominju izbori, oporba je tada govorila, sjetimo se proljeća, valjda Hrvati nemaju potpunu anamneziju, ja mislim da obično naši oporbenjaci misle da Hrvati pate od endemske bolesti amnezije. Ja mislim da ne pate. Oporba je tada govorila da HDZ radi izbore zato jer je to povoljan trenutak za HDZ, jer je on najpopularniji. HDZ je jasno tada rekao da se rade izbori zato jer se očekuje da u jesen dođe drugi val. I svi su očekivali, cijeli svijet je to očekivao. Svjetska zdravstvena organizacija očekivala da će doći drugi val pandemije. Tada je oporba, međutim, govorila da to nema veze nikakve, nego da to HDZ radi isključivo zato da bi pobjedio na izborima, jer je tada odlično stajao. HDZ je pobjedio na izborima, je odlično stajao, ali eto, kako ćemo sad zaboraviti ono što se govorilo? Gospodine Reiner, ajde da mi prekinemo ovu jalovu raspravu. Izbori su gotovi, dobili ste ponovno mandat. Oporba je rekla što je imala po tom pitanju, pokazalo se da smo bili u pravu. Ono što mene ovog trena zanima. Bili ste u krivu, upravo se to pokazalo. Moje pitanje prema vama glasi, što ste poduzeli u međuvremenu? Dakle, imali ste na raspolaganju čitavo ljeto da pripremite zdravstveni sustav. Situacija u bolnici u Dubravi pokazuje da niste poduzeli ništa. Mi ovog trena imamo eskalaciju zaraženih, a sustav nema dovoljan broj, niti respiratora, niti kreveta, niti kisika. Voljela bi vidjeti, jeste li vi spremni i nekoliko vaših kolega iz HDZ-a provesti noć, recimo na krevetima u areni, bez da ste uopće i zaraženi? Dakle, planirate smještaj oboljelih ili zaraženih u prostore koje nemaju riješeno niti sanitarno pitanje i sanitarni čvor. Dakle, ako ste smatrali da će doći na jesen do eskalacije broja oboljelih, zašto ste dopuštali da se primjerice kroz čitave mjere koje ste poduzimali cijelo vrijeme omogućava to da nova žarišta ne budu pod kontrolom? I kako ste pripremili zdravstveni sustav da se sa povećanim brojem oboljelih nosi? Evo, odgovorite, imali ste puno vremena, svi su očekivali, sami ste sad malo prije rekli drugi val. Je li hrvatski zdravstveni sustav pred raspadom i moglo li se i što je trebalo učiniti bolje i pripremiti se bolje za ovaj drugi val? Ovako, pripremiti se uvijek možete bolje, ali ni u kom slučaju sve to što gospođa Orešković govori. Koliko ste vi zadovoljni na skali od 0 do 5 pripremljenošću? Sve to što gospođa Orešković govori naprosto nije točno. Prisjetimo se njenih riječi tada, da kad je bilo govora o tome i kad su neke zemlje to uvele, da se zabrani rad ugostiteljskim objektima, noćnim klubovima i tako dalje od ponoći pa do 6 ujutro, da je ona govorila da nije korona pepeljuga pa da će nestati u ponoć.
Toliko, toliko o tome. Treba podsjetiti se šta ko govori i šta je ko kada govorio. Priče o tome koja govori gospođa Orešković su doslovno zavaravanje javnosti. Dobro, ja, nema, u kojem je stanju ja sam čovjek, hrvatski zdravstveni ovako sustav, da se mi razumijemo. Gospođa Orešković sjedi u svojoj stolici saborskoj i s nje ne, gleda... netočno. Znate gdje ja trenutno sjedim? Ja trenutno sjedim u svom domu i to isključivo zato što sam ja ta koja je odgovorna i brinem o tome da možda ne budem netko ko će prenijeti zarazu dalje. Smijem li ja završiti govoriti pa da, a da mi ne upadate u riječ po svom običaju? Ja bi ovog trena mogla biti u Hrvatskom saboru zato što osoba koja je oboljela od COVID-a i platila je test u privatnoj klinici, za sustav još uvijek kao oboljeli ne postoji. Njegovi rezultati testa službenog će biti gotovi tek u subotu. I ja sam komotno ovog trena mogla biti u saboru i širiti zarazu među drugim kolegama saborskim zastupnicima. Toliko o tome koliko ste vi pripremili državni sustav da se nosi sa koronom i sa zaštitom zdravlja svih nas građana. A što se tiče ugostitelja, pa sramotno je da se jedna država ovako maćehinski odnosi prema sektoru ugostiteljstva. Vi ste brojne poduzetnike, pa tako i u ugostiteljstvu, ali isto tako i u kulturi i u umjetnosti, doveli u situaciju u kojoj se oni de facto nalaze u lockdownu, jer su mjere koje su im nametnute takve da se njima zapravo ne isplati nikakav rad, pretrpit će velike materijalne gubitke, a da im država vrlo maćehinski neće dati nikakvu potporu i omogućiti im da koliko toliko prežive. To je ono mogu što ja je potpuno... Mogu ja konačno doći do riječi ili će mi stalno, gospođo Orešković, upadati u riječ? Dakle, izvolite. Prvo, dakle, kao prvo, ovo je naprosto laž. Dakle, država je itekako podupirala, i to svi vrlo dobro znamo, do sad je potrošeno negdje oko preko 8 milijardi, do kraja godine će biti oko 10 milijardi potpora, upravo prvenstveno turističkom sektoru, ugostiteljskom sektoru itd. i prevozničkom koji najviše su pretrpeli zbog smanjenog, naravno, i turizma i posjeta itd. Ali, ono što želim reći je potpuna je neistina ovo što ste sad slušali. Ja sam čovjek koji svaki dan, ujutro, u 7 sati, dođe u bolnicu. Ja ovaj čas na svom zavodu imam jednog kolegu koji je bolestan od COVID-a, dvije medicinske sestre koje su bolesne od COVID-a, imam jednog pacijenta koji je sumnjiv na COVID. Ja radim to svaki dan. Ja ne pričam o tome zato da dobijem političke poene. Ja ne predstavljam situaciju stravičnom da dobijem političke poene kod vrlo uskog kruga ljudi koji padaju na takve štosove, nego radim to i živim to. Prema tome, kad govorimo o bolnici Dubraj, nemojte sad stalno mi upadati u riječ. Dajte ne konačno mogu ja isto postaviti da ja jedno dozvolim, pitanje. Mogu ja završiti? Ajde, završite ili će ovu... to biti emisija gospođe Orešković, pa ću ja onda otići pa neko ona priča što god hoće. E sad, ajmo vidjeti. Priče o tome da nema dovoljno respiratora su čista laž. U ovom času mi imamo otprilike dva puta više respiratora nego li pacijenata koji su na respiratorima. Više još, nešto više od možda jedna trećina respiratora iskorištena. Ukupno za sve pacijente, ne samo za COVID. Pazite, ne postoji samo COVID, postoji i dalje, ljudi dobivaju infarkte i dalje, ljudi imaju ozbiljne operacije i tako dalje i završe na respiratorima. Dva puta više respiratora je u pripremi, stoji i nadajmo se da ih nećemo znači, uopće trebati. Još. Imamo itekako prostora u bolnici, u bolnici Dubrava. Imamo slobodne kapacitete koji čekaju, nadajmo se da neće biti uopće iskorišteni, da ih neće trebati, ali imamo pripreme i za scenarijo B, i za scenarijo C, i za scenarijo D, i sve je pripremljeno. Imate ja sve ne pripreme, vidim, samo ih niste na, rekli zašto građanima ti populisti na vrijeme. I demagozi koji stalno ili umanjuju cijelu priču,
pa tvrde da to uopće ne postoji, nije postojalo, priče raznim bajkama, trnoružicama, snjeguljicama i tako dalje. Mogu vam ja sad postaviti jedno pitanje koje nije bajka i nije nikakva konfabulacija. Znači, ovo je živa istina. Mnogi kažu da je, naravno ne cijeli dio, ali jedan dobar dio brojke novoboljelih u posljednjih tjedana rezultat je toga što ljudi naprosto, neki se ne pridržavaju mjera koje su već na snazi, jer nema kazni, jer se ne kažnjava, jer su neodgovorni, ajmo to tako reći, a nitko ih ne prisiljava na odgovornost. Bio je jedan javni događaj, jučer ili prekjučer. Sigurno ste vidjeli fotografiju ili barem pročitali vijest. Znači, na snazi je i prije ovih novih mjera koje će sad biti donesene, da na pogrebima smije biti najviše 25 ljudi. Ok. Sam letimičan pogled na fotografije posljednjeg ispraćaja ratnog zločinca Merčepa je potpuno jasno da ta brojka je barem peterostruko premašena. Nitko nije reagirao. Kako komentirate to kao visoki dužnosnik vladajuće stranke? Pa pogledajte. Znači da pred očima svih nas, kamera, fotoreportera, službi na groblju, eto je potpuno moguće kršiti mjere bez ikakvih sankcija. Ja se s vama slažem da se ljudi pridržavaju svi mjera, ja osobno mislim da se mnogi pridržavaju, ali uvijek ćete naći one koji se ne pridržavaju i ja osobno se zalažem za sankcije vezane uz te ljude i kršenje mjera. Ali evo, u skladu sa plaćem koje smo malo prije čuli, koje populistički jako zgodno zvuči, ajmo se prisjetiti jednog drugog događaja, isto tako svi smo ga vidjeli. U jednom noćnom klubu jedan mladić obolio od covida, dođe, 23 godine, dođe u noćni klub gdje je 170 ljudi nagurano na mali prostor koje on uopće ne pozna. Ne znamo koliko ih je zarazio, koliko nije zarazio i tako dalje. To je upravo primjer nečega što ja mislim da itekako treba sankcionirati. Zašto stožer kojim je na čelu dužnosnik vaše stranke? Pa nije važno ko je dužnosnik, ko je stranke. Dobro, konkretno je, važno je da li struka da li nešto vi određuje znate ili ne zašto, određuje. Nisu uvedene jasne novčane kazne za osobe, ne samo pravne, nego i fizičke, koje se recimo zateknu u nekom objektu u ponoć, znači debelo iza radnog vremena dozvoljenog, i krše mjere. Samo to činjenicom krše mjere. A možda krše mjere i gazdele previše pustio, oni jer se ne drže apsolutno nikakvih preporuka, ali za njih nema kazne. Gazda može biti kažen, može biti zatvoren, ali te osobe, koliko vidimo u praksi, policija će im uzeti osobne, ako je sve u redu, zapravo će izaći van bez ikakvog sankcije s toga kafića. Imate li ikakvu odgovor ili znate li odgovor zašto se nije išlo u takvu vrstu politika? Znači, kažnjavanje i pravnih i fizičkih osoba zbog de facto istog prekršaja. Dakle, da se razumijemo, ja mislim da prvo jedan dio i lokala je zatvoren upravo zbog takvih prekršaja i tako dalje. Prema tome kazne postoje. Za s druge kafiće, strane, ali čekajte, ali oprostite da vi znate da sam ja sad obolio i da nas ovdje ima 50. Pa ko bi bio kriv? Jel bi bio kriv vaša tvrtka ili bi više trebao biti ja kriv? Pa vjerojatno onaj koji me pusti unutra, a znao je da sam bolestan. Ili nije provjerio da sam bolestan. Budimo realni, o čem pričamo? Pričamo o tome da njihova odgovornost je jasna i sankcije za njih, ali nema. Ja osobno mislim da bi trebao i svaki takav koji svjesno krši propise, također biti sankcioniran. Ali sad pogledamo drugu stranu. Kad god su se nekakve htjele uvesti sankcije i kad se god htjelo uvesti, pa ja bih čak rekao, malo više reda u cijelu priču, na jedan put su se podigli svi dušebrižnici i počeli pričati o slobodi govora, o slobodi kretanja, o protuustavnosti toga itd. E sad šta ćemo, ti isti,
Ti isti koji tvrde da je kršimo njihova ustavna prava ako im kažemo da ne smiju raditi što god hoće, da ne smiju biti kad god hoće, gdje god hoće itd. Ti isti onda bi htjeli sad na jedan puta neke rigorozne mjere. Ajmo se odlučiti. Gospođo Orešković, uskoro ćemo doznati nove mjere. Ministar rada Aladrović rekao je već da kakve god mjere budu, da svaka mjera će imati kontramjeru u smislu financijskog obeštećenja tih koji će biti oštećeni, odnosno njihovo poslovanje, novim mjerama. Da li smatrate da Hrvatska ima novac za takvo obeštećenje? Da li će to obećanje biti ispunjeno? Jer nedavno je usvojen državni proračun i mi smo već ove godine potonuli 30 milijardi kuna, odnosno deficit je 30 milijardi kuna. Da li je održivo, hoću reći, da li mi možemo obeštetiti ljude koje će sada za manje od pola sata vlada zatvoriti? Ne možemo, ali zato će se i donijeti mjere koje su takve da će jedni biti obeštećeni, a jedni neće. Za neke djelatnosti, vrlo vjerovatno, jer takva je bila praksa do sada, uvešće se mjere koje će im formalno dopustiti rad, ali će uvjeti biti takvi da im rad neće biti isplativ. Vi ste na početku emisije spomenuli djelatnike u kulturi. U privatnoj produkciji ne isplati se održati nekakva predstava, bilo kazališna ili kino predstava sa 15-ak gledatelja u dvorani. A upravo će to biti maksimum sukladno pridržavanju nekakvim epidemiološkim standardima. Dakle, ti ljudi će ostati aktivni, ali upravo zato im država neće dati nikakvu kompenzaciju, no njihovo financijsko poslovanje bit će takvo da će biti dovedeni do ruba i morat će se zatvoriti. Njima poslovanje neće biti isplativo. Ali želim se osvrnuti sada na nešto drugo što je gospodin Reiner rekao. Meni je jasno da on kao tipičan HDZ-ovac ne osjeća nikakav sram. Ali sram bi trebao osjetiti kao zdravstveni djelatnik. Spomenuo je kako u bolnici uvidom u sustav javnog zdravstva ima podatke o oboljelima. A ja tvrdim da je problem taj što se, iako se zna da sustav privatnih testiranja postoji već neko vrijeme, oni koji su dokazano oboljeli od COVID-a na temelju privatnih testiranja ne evidentiraju u sustavu. To znači da i ovoga trena vlada kreira mjere bez da zapravo ima realnu pravu sliku broja oboljelih na terenu. A što se tiče samih mjera koje će se uvoditi iz eventualnih sankcija, pa može li mi gospodin Reiner odgovoriti je li ikada odgovarao, je li ikada na bilo koji način, ako ne već financijski, kazneno ili barem politički sankcioniran njihov Ivo Žunić za svoj tulum? Jesu li bilo kakvu političku odgovornost, ako ništa drugo, snosili ministri koji su se za vrijeme lockdowna družili u ilegalnom klubu Dragana Kovačevića? Ok, dakle, vrijeme nam polako istječe, da ne potrošimo sve. Vaš poantu smo razumjeli. Hoćete li komentirati ovo? Evo, Ivo Žinić je baš prije par dana izabran ponovo za šefa županijske organizacije u Sisačko-moslavačkoj županiji. Ma pogledajte, kad nemamo argumenata i iznosimo besmislice, onda naravno uvijek ćemo naći nekakvi štiklec, izvući ga van i reći ono, znate, to je priča, imam nažalost dovoljno godina, pa je to bilo otprilike u bivšoj Jugoslaviji, onako kad bi Sjedinjene Američke Države kritizirale neslobodu u toj zemlji, onda bi u novinama se napisalo, da, ali šta ste vi radili svojim crncima i svojim indijancima? To je otprilike takva priča. Jel? Mislim, kad nemate argumenata za ono što govorite, a gospođa Orešković nema nikakvih argumenata za to, priča o tome kako se ne zna koliko ima bolesnih ljudi. Pa gdje su ti bolesni ljudi? Pa kad se neko razboli od COVID-a, ima tešku, recimo, upalu pluća oba dva, pa gdje on leži? Na klupi u parku? Jel on možda leži, ne znam, negdje ispod nekog plota? Ili ode u bolnicu i tekako se... Ima li argumenta evidentira? Prema tome, glupost je da mi ne znamo broj oboljelih i glupost je da ne znamo broj mrtvih i te brojke su nažalost takve kakve jesu. A imamo li novac za novi lockdown? Jer ima, jer to... Pa niko ne govori u ovom času o lockdownu.
U ovom času se ne govori o lockdownu. U ovom času se govori o strožim mjerama. Za neke sektore je to de facto lockdown. Lockdown. Vi ne možete imati rentabilnu kino predstavu ako svako peto. Pogledajte, znamo šta znači lockdown. Sjedalo mi smo, može biti ispunjeno. Pogledajte, mi smo bili u lockdownu. Da li Hrvatska ima novac za nove? Mi znamo šta je lockdown. Koliko imamo mi novaca za obeštećenje ove nove runde mjera? Ovako, znate li? Ajmo se podsjetiti. 600.000 radnih mjesta je sačuvano zahvaljujući kompenzacijama koje je iz proračuna, iz državnog proračuna, u koji svi mi uplaćujemo, i vi, i ja, i tako dalje, ali se prethodnih godina pametno s time postupalo, posebno zadnjih 3-4 godine, pa se moglo izdržati taj financijski teret da se 600.000 radnih mjesta sačuva. To je 600.000 ljudi koji imaju neku obitelj, koji bi inače ostali za vrijeme lockdowna, a mi smo imali lockdown u proljeće, koji bi ostali na cesti. Neki od njih bi ostali gladni. Imamo još novaca. 103.000 poslodavaca je moglo nastaviti raditi jer nisu morali plaćati poreze i doprinose. Prema tome, održala se gospodarstvo. Naravno da ono nije niti izdaleka onako kako je bilo. Niti će biti u sljedećem razdoblju. Pa to je, svako je to svjestan. Znači, u ovom trenutku, po vašim saznanjima, ti poslodavci mogu očekivati radnici slične mjere kao u proljeće. Oni će sasvim sigurno dobiti određene kompenzacije kakve će maksimalno biti moguće. Gospođo Orešković. Da, očito je da... Ja vas želim nešto drugo pitati. Da li vi uopće podržavate i dosadašnje mjere, a pogotovo uvođenje novih strožih mjera iz ovog ekonomskog aspekta? Ne podržavam nedosljednost. To je ono što nas je i dovelo u ovu situaciju. Dvostruka mjerila, dvostruki standardi, paralelan sustav za povlaštene i HDZ-ove kategorije, a nešto drugo za sve nas ostale. To je ono što ne podržavam. Da ste sad, vi na vlasti, da li biste išli u još strože mjere, konkretno? Pa da smo mi bili na vlasti, ne bi se nikada dogodilo da imamo ovakav jedan raspad sustava. Korone ne bi ni bilo. Čega ne bi bilo, gospodine Rajner? Korone znate ne čega bi ne bi bilo? Bilo? Ne bi bilo Žinića, ne bi bilo kluba, ne bi bilo neodgovornosti. Toga ne bi bilo. Ne bi bilo toga da vi ne možete... Mi sad pričamo o koroni, a ne o vašoj političkoj promidžbi, demagogiji i populizmu. A šta ste vi, gospodine Rajneru, oprostite, uz dužno poštovanje o koroni rekli tijekom cijele emisije? Na moje izričito pitanje, zašto se rezultati privatnih testiranja koji potvrđuju da je osoba oboljela od COVID-a ne pribrajaju u službene statistike i evidencije? Evo zašto? Vaš imate li odgovor na to? Zašto se ne... Što? Možete... Otkuda vam ta tvrdnja? Kako znate da se ne pribrajaju? Pa evo vam tvrdnje. Dakle, ja tvrdim na svom vlastitom primjeru. Vi ste pozitivni. Osobom sam bila u kontaktu. Ne, jeste vi pozitivni. Nisam nervozna, nego vam pokušavam dokazati da jednostavno lažete. Pitanje glasi, pribrajaju li se osobe koje su na testu u privatnoj klinici utvrdile da su oboljela od COVID-a ovog trena u službene evidencije? Odgovor glasi da ili ne. Odgovor glasi taj. Dakle, ko dokaže da je neko imao da ima koronu, on je obvezan to javiti epidemiološkoj službi. Prema tome, vi lažete, a ne ja. A vi pokušavate lagati zato jer, eto, ne možete, kao i često, nemate argumenta. Vi niste odgovorili na moje pitanje. Ne, vi ja sam odgovorio, vrlo jasno. Pitanje. Vrlo jasno sam odgovorio. Pa, obvezan je taj laboratorij javiti epidemiološkoj službi. Pa gdje vi živite? Pribrajate li vi te podatke u službene evidencije? Ali gdje vi živite? Pa naravno da se svaka informacija po zakonu o zaraznim bolestima, o dokazanoj zaraznoj bolesti mora javiti Zavodu za javno zdravstvo. Pa gdje vi živite? Pa vi živite pa u nekom svom fantastičnom svijetu koji pokušavate Rajner prodati ljudima, a neki ga možda i popiju. Na samom smo kraju emisije. Gospodine Rajner, gdje vi živite? Čujete li vi što govore udruga Kubol ili drugi? Pa čujete li vi njihove vapaje? Pa sad ste prešli opet na 10. priču, ajde. Kad sam vam odgovorio jasno i nedvosmisleno na vaše pitanje, onda vi opet skačete na nešto drugo jer vam to ne paše. Da li ste netočan odgovor?
Ma nemojte, vi ste stvarno fundirani u medicinskoj struci, svaka čast. Ja ne drago pričam mi, o medicini, drago mi je da sa kolegicom da razgovaram koja je toliko educirana medicinski i zna sve o tome. Gospodine Reineru, ja ne pričam o medicini, ja pričam o vašoj političkoj odgovornosti to zbog toga što niste politikom. Dobro organizirali sustav. Shvatite jedan puta, gospođo Orešković, nema sve veze s politikom, niti sa vama kao osobom. Ja znam da vi o sebi jako puno mislite i cijelo vrijeme mislite o sebi, ali to niti ima veze s vama ni s politikom. To ima veze sa strukom i ima veze sa zakonom o zaštiti o zaraznim bolestima. Shvatite to već jedan puta. Dobro. Na samom smo kraju i vrlo kratko. Jučer je u Saboru se dogodila jedna neugodna situacija, mnogi će reći skandalozna. U tijeku rasprave žustroke između SDP-ovog zastupnika Hajdukovića, koji govori o korupciji u HDZ-u, o lošem društvu, u raspravi o ministru Ćoriću, vaš kolega zastupnik Ante Sanader je aludirao na njegovu homoseksualnost i rekao mu je, citiram, vi govorite da smo mi loše društvo. Pa vi imate loše društvo. Vas je osobno vaš partner istukao. Razmišljajte vi o svom društvu, a ne brinite o našemu. Tražila se reakcija vas, jeste vi u tom trenutku predsjedali sjednicom, a vi ste između ostalog rekli, kad vučete vraga za rep, onda vrag izađe van. Nakon toga su mnogi zahtijevali od šefa HDZ-a čak da se ispriča Hajdukoviću. Evo, hoćete li iskoristiti ovu priliku ispričati se kolegi Hajdukoviću što zapravo je izostala adekvatna reakcija na uvredu zapravo od vaše kolege Sanadera? Ja ću vam vrlo jasno reći. Ja tako nešto ne bi nikada rekao, a s druge strane ne bi isto tako nikada rekao one stvari koje su ljudi iz oporbe govorili o HDZ-u. Sramotne stvari, uvredljive stvari. Znači, ne slažete pa se mislite, sa... Pa mislite, a ne očito... slažete se sa Sanaderom, ali se nemate, ne želite ispričati, ne osjećate ja se, da trebate ja se nemam u ime zašto, stranke. Ja se nemam zašto kome ispričavati, to je jedno, a drugo, ponovo vam kažem, izvukli ste jednu rečenicu koja nije na mjestu. Ja odmah vam kažem. Niste izvukli 50 drugih rečenica koje apsolutno nisu bile na mjestu, a koje je oporba uputila HDZ-u. Kad vi optužite ljude da su lopovi, da su kriminalci, da su ništarije i tako dalje, i to sve tako, to treba biti normalno. Dakle, jedna strana može pljuvati po drugoj, a druga ne bi smjela ništa reći, nego bi trebala mirno, fino ovako si skidati te pljuvačke sa lica i trpiti to. E sad pogledajte, nažalost u životu to nije tako. Ponekad se reagira predimenzionirano, neadekvatno, ali nije dobro niti nekoga kontinuirano vrijeđati, omalovažavati, isto tako s druge strane. Na emisiju smo moramo okončati, već smo prekrdašili vrijeme. Ja vam se zahvaljujem. Pozdravljam vas, drage gledateljice i gledatelji, čujemo se, vidimo i gledamo idućeg tjedna u još jednoj emisiji Bez predrasuda. Doviđenja.